Ukupno 310 natjecatelja iz 27 klubova sudjelovalo je na ovogodišnjem judo kupu Sveti Vlahu. Detaljnije za kamere Dubrovačke televizije otkrila potpredsjednica judo kluba Dubrovnik 1966, koji je organizator ovog natjecanja. Znači, dolazi iz susjednih zemalja, Bosna, Hercegovina, Crna Gora, Hrvatska, čak i iz Vinkovaca nam je prvi put evo došao klub ove godine. Svake godine dosta djece dolazi, dosta klubova dolazi i uvijek pitaju unaprijed ako kad je dalje potvrđeno i mislim da je jako važno za mlađi uzrast. Judoke se natječu u kategorijama limači i curice U10, dječaci i curice U12, djevojčice i dječaci U14, te u kategorijama mlađi kadeti i kadetkinje U16. Prvi put ove sezone na judo kupu Sveti Vlaho sudjeluju i članovi iz Vinkovaca. Činilo mi se zabavno i mama je bila trenirala judo pa sam htjela isto probati i onda mi se svidjelo. Ovo vam je prvi put ovdje u Dubrovniku, kako se osjećaš? Prvi put je i baš lijepo. Prilike 6 godina već treniram, a moj tata me potakao da treniram judo pa mi se to svidjelo. Evo što se tiče Dubrovnika, prvi put ste ovdje, što sve očekujete? Pa na natjecanju ovdje očekujem da dobro barem prođem i to sve, a što se tiče Dubrovnika, prelijep je grad. Između više od 310 natjecatelja pred naše su kamere stale male judoke iz Sarajeva, ali i judo kluba Dubrovnik 1966. Reci mi evo, koliko ti već treniraš judo i zašto si odabrao judo? Pa jedna godinu i pol, tako. A zašto baš judo? Pa ne znam, treniram ja i od sportova, trvanja i boks i tako. Ali judo je ipak najbolji? Pa ja, tako. A što ti je najdraže u judu? Borbe. Kad se borim ovako, kad odi na takmičenje i tako tu. Ovo ti nije prvi put ovdje u Dubrovniku, već si nastupao. Kakvi su bili rezultati? Odlično, dobri su bili. Očekujemo isto i danas? Da. A ja sam već u judu, po pojasu se vidi. Žuti je za 3 godine, ja sam 3 godine već. I ja sam izabrala judo zašto mi je super sport. Što ti je najdraže? Najdraže mi je biti pobjeđivati to. Hoćemo li danas možda koju medalju osvojiti? Ja bi najradije osvojila prvo mjesto, šta bude, bude. Brojka od 310 natjecatelja dovoljan je dokaz kako se radi o kvalitetnom judo turniru za najmlađe kategorije.